Dragi moji, kao što rekoh u prethodnom videu, puno ljudi mi se žali da imaju probleme sa mislima, da su terorisani svojim negativnim mislima, ne znaju kako da izađu na kraj sa njima. Iz tog razloga pokušat ću sada da napravim nekoliko kratkih video snimaka kojima bih nekako do utančine objasnila tu tematiku, mada i ja sama se borim sa mislima, kao i svi ostali. Možda sam samo došla do nekih saznanja i upotrebljavam na neki način kako možda vi ne, pa možda na neki način mogu da vam pomognem. Prva stvar sa kojom želim da započnem jeste da kada se ovako malo dublje razmisli, vidi se da mi živimo u dve paralelne, istovremeno u dve realnosti. Prva realnost je spoljašnji svet. To je svet događaja, svet dešavanja, svet stvari, drugih ljudi, odnosno ovaj stvoreni svet oko nas, a druga realnost jeste naš unutrašnji svet, svet naših misli, naših emocija, naših reakcija. Naš unutrašnji svet je realnost za sebe i unutrašnji svet u sebi sadrži veliko bogatstvo, ali ujedno svi smo to iskusili i prokletstvo, nažalost. Jer može da se desi da se u jednom divnom, sunčanom, prelepom, mirišljavom danu nađete na sred cvetne livade i da budete zatvoreni u svoj unutrašnji svet brige, neraspoloženja, depresije. Ili neki drugi čovek u istom tom trenutku nalazi se na istom tom divnom mestu i nalazi se u svom svetu radosti, mira, sklada, harmonije itd. Znači, na osnovu toga shvatamo koliko je unutrašnji svet važan, zbog toga što samo preko svog unutrašnjeg sveta mi možemo da shvatimo i poimamo i reagujemo na spoljašnji svet. Zato se i kaže da otprilike se naš život sastoji od 10, maksimum 20% dešavanja koja nam dolazi iz spoljašnjeg sveta i 80, čak 90% naših reakcija na to što nam se dešava u spoljašnjem svetu. Dakle, unutrašnji svet je itekako važan, a osnova našeg unutrašnjeg sveta je misao. Misli su te koje stvaraju naša emotivna stanja. A naša emotivna stanja se nalaze samo u nama samima. Dakle, vi ne možete u spoljašnjem svetu oko sebe da pronađete, recimo, brigu. Niti možete u ovom svetu, u vazduhu oko nas, da pronađete depresiju. Pa ne možete ni radost, ne možete ni harmoniju, ne možete entuzijazam. Već samo ljudski unutrašnji svet reaguje određenim emocijama na dešavanja iz spoljašnjeg sveta. I zato je veoma važno da se sve to razgraniči, da se povede računa malo o svemu tome. Ono što izaziva emocije jeste misao. Emocija nikada ne dolazi samo od sebe. Ne može da se pojavi samo od sebe, već je uvek produkuje misao. Čak i kada mislimo da nam, recimo, loše fizičko stanje, bolesna sam, imam temperaturu ili bilo šta mi se desi telesno, mi mislimo da to telesno stanje izaziva emociju. Ne, opet prvo dođe misao, jao što se loše osjećam, jao što je grozno, i kreće misao. Dakle, emotivno stanje je apsolutno zavisno od misli. Zašto o svemu ovome želim da govorim? Zašto toliko pričam o mislima? Pa zbog toga što nam je od Boga zadato da vodimo računa o onome što nam je dato u ovom životu. I ne samo da održavamo i vodimo računa o onome što nam je dato, već da ga i umnožavamo, razvijamo. A šta nam je to dato? Pa Bog nam je dao nas same. Dao nam je telo o kom moramo da vodimo računa, dao nam je unutrašnje biće o kom je potrebno da vodimo računa, dakle o našoj emotivnoj sferi, misaonoj, intelektualnoj sferi, duhovnoj sferi. O duhovnoj sferi vodimo računa ukoliko živimo po Božjim zakonima, ukoliko verujemo u Gospoda Isusa kao Sina Božijeg i kao Spasitelja. I onda se naš duh transformiše. I samim tim ta transformacija polako kreće i na ove niže stupnjeve, ali je ipak puna kontrola u našim rukama. Zato se kaže da nam je Bog dao slobodnu volju, tako da mi apsolutno odlučujemo kako ćemo uopšte reagovati u životu i zašto ćemo se odlučivati. Dakle, ove niže oblasti su itekako pod našom kontrolom, a pogotovo misaona. E sad, vi ste svi puno čuli o tome kako zaštititi svoje telo, kako zaštititi organizam, i puno se o tome piše na sve strane, puno ljudi zna o tome, na primjer zdrava ishrana, loša ishrana. Znamo koliko toksične materije nanose štetu našem organizmu. Svi ste čitali koliko cigarete unose toksine u naš organizam i onda ti toksini izazivaju bolesti u našim organima i potom ti organi mogu da dožive onu najtežu bolest, pa i smrt. Potom ste čuli koliko je alkohol opasan i koliko izaziva zavisnost, isto kao i cigarete, i nanosi štetu unutrašnjim organima, dovodi do najtežih bolesti i može dovesti do smrti. Čuli smo i za pogrešnu ishranu, kako može izazvati kolaps organa i dovesti do smrti. Međutim, ono o čemu se najmanje priča, a što ima najviše uticaja, jeste ljudska misao, odnosno naša unutrašnje stanje. Zato se kaže dobio bolest od stresa. Od stresa može da se umre. Od loših misli može da se umre. Ja ne govorim o onim mislima koje dođu i odu, već govorim o jednoj reci misli. O čemu se radi? Pa radi se o tome da svaki čovek u toku dana može da prestane da jede, da ne jede 2-3 sata, 5 sati, ceo dan. Može i da ne pije. Ali niko od nas ne može da prestane da misli. Mi non stop produkujemo unutrašnje misli. Kaže se da prosječan čovek dnevno misli minimum 50.000 misli. Pa to je čitava jedna knjiga. Najnezgodnije je što je većina tih misli u stvari su ponavljajuće misli, o kojima mislimo danima, sedmicama, mesecima, godinama. To su misli koje stvaraju uverenja, koje stvaraju naša verovanja. To su misli koje su već ušle, postale naša druga priroda, jer smo već naučili na taj način da mislimo. A naš mozak sadrži i do 100 hemikalija, hormona raznoraznih, koji reaguju na misli. Nauka o mozgu je toliko napredovala da je shvatila, razrešila je da postoji jedna posebna karakteristika mozga za koju se ranije nije znalo, a to je plasticitet. Da mozak reaguje na našu misao. Pogotovo na te misli koje su ponavljajuće. I onda mozak otpušta određene hemikalije u naš organizam, a te hemikalije, recimo ako je to hormon stresa, on destruktivno utiče na organe, neke organe u našem organizmu, i mogu izazvati teške bolesti i čak najgoru posledicu, smrtnu posledicu. Iz tog razloga je veoma važno obraćati pažnju na misli i razgraničiti sve to. Nije to bezazleno. I nije to tako površno kad se kaže promeni misli, promenit ćeš život. Ima velika dubina iza svega toga. Ja sam razgovarala sa ljudima koji su pametniji od mene, duhovniji od mene, prvenstveno sa mojim duhovnikom. I potvrdila sam ono, da bih potvrdila ono što sam i ja već znala unapred. A to je da je oblast misli ono što je Bog nama potpuno dao u kontrolu. Dakle, pitanje je u vezi misli da li i možemo da se molimo Bogu. Možemo možda unapred, ali kad nas one već uhvate u svoj tok, negativni tok recimo, mi više ne možemo ni da se molimo. Prema tome, to je apsolutno u našim rukama. I kao što sam rekla, da je Sveti Vasilije Veliki izrekao da svakakve misli mogu da nam dođu, mi ne možemo da kontrolišemo koje će nam misli doći na pamet, ali je apsolutno u našoj kontroli koje ćemo misli izabrati da mislimo, koje ćemo odbaciti kao toksične, koje ćemo zameniti drugim ili tom istom, ali suprotnom mišlju. Dakle, kontrola je u našim rukama. Poenta je jedino što Jednostavno je neophodno poznavati sve to, jer mali broj ljudi je upoznat koliko je to sve važno i zbog toga možete da susretnete ljude na najneočekivanijim mestima koji imaju probleme sa negativnim razmišljanjem, koje ih terorišu, koje ih navode da reaguju na određeni način. Jer, kao što sam to već jednom rekla, misao izaziva emociju. Emocija znači emotivno stanje. I samim tim već imamo i emotivnu sliku, odnosno unutrašnju mentalnu sliku. Zavisno od našeg unutrašnjeg stanja, zavisi akcija koju ćemo preduzeti i da li ćemo uopšte išta preduzeti. Možda ćemo biti paralizovani pa nećemo ništa uraditi u trenutku kad bi trebalo nešto da uradimo. Ili ćemo biti inspirisani pa ćemo uraditi u trenutku isto kada se najviše traži i dostići ćemo uspeh. Tako da je veoma, veoma važno sve to. Ono što je jako bitno da razgraničimo jeste da sve to može da se završi upornom vežbom. Dakle, informacija kao informacija jeste značajna i jeste nešto što može da nas inspiriše, ali je veoma važno kada saznamo šta treba uraditi, veoma je važno preduzeti akciju. Dakle, kao što smo navikli da razmišljamo negativno, tako isto možemo navići da razmišljamo pozitivno. Na koji način? Tako što ćemo uporno, kad se pojavi negativna misao, uporno na silu razmišljati njoj suprotnu misao ili pozitivnu misao, bez obzira što smo mi u tom trenutku u stanju da se prepustimo samo sažaljenju i rado bismo rekli ja ovo nema pojma, ovo je grozno, ja ću ja probati, ovo je užas. Ne, nametnite sebi suprotnu pozitivnu misao, borbenu misao. Ja znam da je mazohistički neki put onako čoveku slatko da se prepusti da kaže ma nema pojma, to je grozno. Ne, treba na silu, treba nametnuti suprotnu misao, tu istu, ali suprotnu, da bude pozitivna, ili krenuti razmišljati nešto sasvim drugo. Onda nametati sebi, i onda kada ne mislite negativno, nego u toku dana, nametati sebi osmišljene pozitivne misli koje vi hoćete sebi da nametnete. E to je ta disciplina, to vam je kao mentalno odlaženje u teretanu. Kad morate da vežbate taj svoj mentalni mišić, da namećete i onda će to da uhvati korena u vama. Kako će da uhvati korena u vama, objasnit ću vam u sljedećem videu, ako Bog da. Svako dobro i želim vam jako divan i prijatan dan.